Dobar dan svima, ja sam Matilda Bjeliš, živim u Opuzenu sa suprugom Tonijem i 4 djece u dobi od 20, 18, 16 i 12 godina. Po struci sam diplomirani ekonomist i trenutno vodim obiteljsko gospodarstvo. Danas sam došla posvjedočiti jednu našu priču iz života kako bih potakla nekoga na razmišljanje, a i djelovanje u vidu zaštite života nerođenih, te kao podršku očevima i majkama. Naša priča ide otprilike ovako. Na 4. godini studija, tijekom jedne standardne dnevne kave, došao nam je kolega i prijatelj i požalio nam se kako je njegova djevojka trudna. Kako se oni baš i ne poznaju toliko dobro, kako nisu spremni za obaveze, za brak i kako misle da je pobačaj najbolje rješenje. Ja i moj zaručnik, sadašnji suprug, ostajemo zatečeni u šoku. Ne vjerujemo o tome što čujemo. Gledamo se i mislimo je li ovo zaista stvarnost. Od tog trenutka počinje naše uvjeravanje u činjenici da to nikako nije dobro za napraviti. Satima smo ga uvjeravali, pobijali njegove argumente za pobačaj, ali najvažnije, rekli smo mu kako je prekid života njihovog djeteta najgora opcija i da nikako ne bi smjeli ubiti svog sina ili kćer, jer svako dijete je dar i blagoslov svojim roditeljima. Dugo smo još pričali i kada smo iscrpili više sve opcije uvjeravanja, ja sam u jednom trenutku samo rekla, upitala sam ga u stvari, a što ako tvoja djevojka sada pobaci ovo dijete, tvoga sina ili kćer, a to ti bude možda jedino u životu i ne budeš imao više jedno drugo? Zar ćeš si oduzeti priliku da budeš otac, da tvoji roditelji budu baka i djed? Mislim da ga je ta rečenica dotakla. Tada se je duboko zamislio i zastao. Rastali smo se, rekao je da mora poći kući dobro razmisliti. Moram reći da je prošlo više dana neizvjesnosti dok nam se je konačno javio i rekao da su odustali od pobačaja i da će se vjenčati. I ne samo da se rodilo to dijete, nego je to dijete uskoro dobilo i brata ili sestricu. Evo, neću definirati. Zato, dragi ljudi, ako ste u prilici i ako znate da netko želi napraviti abortus iz bilo kojeg razloga, bilo zato što ga okolina ne podržava, bilo zato što nije spreman na odgovornost ili iz nekog drugog razloga ili pritiska, djelujte. Pružite im konkretnu pomoć. U našoj županiji, kao što je gospođa Nevenka rekla, evo djeluje udruga Betlehem, podaci su dostupni na webu za sve koji žele znati. Ja vas molim, majke, posebno vas molim, znajte, pobačaj nikad nije rješenje. Pobačaj ostavlja duboku bol u srcu oca i majke. Rješenje je ljubav i prihvaćanje. Vi, majke, štitite svoju djecu, jer ako ih vi ne štitite, tko će? Očevi, štitite svoje žene, štitite svoje sinove i kćeri i budite im podrška u takvim trenucima. Jer djeca su naš blagoslov. Djeca su naša nada. Djeca su naša prilika da budemo bolji ljudi. Djeca su naša budućnost. Hvala.